Svaki put kada Vlada Republike Hrvatske, što se sad vidi u zadnjih godinu i pol dana, ide u ovakve mjere, to znači pogodovanje određenim privatnim korisnicima, kao što je u zadnjoj aferi plin za 1 cent bio primjer Pave Vujnovca i PPD-a. Tako da mi tu iskazujemo bojazan da sve ono što se nominalno prezentira javnosti da će oni dobiti kroz te mjere, im se zapravo višestruko naplaćuje kroz kategoriju to što smo porezni obveznici i to sve onda moramo platiti. To nisu nikakve besplatne mjere, jer ćemo, evo, izdaju se određene obveznice, plaćat ćemo kamate i sva ova energija koja se ovako izmanipulira kroz sustav, mi onda moramo plaćati kroz skupe burze. Prema tome, kad Andrej Plenković najavljuje određene mjere, mi imamo baš jednu bojazan da ćemo mi to kao društvo platiti četverostruko više. Da li bi trebalo pomoć građanima? Trebalo bi. Ali vidite kako su zapravo cijenu ovog svega, ove cijele krize, kad pogledate financijske izvještaje Hrvatske elektroprivrede, upravo platili poduzetnici i obrtnici koji su dobili više cijene, čak neki i do 10 do 15 puta veće cijene električne energije i plina, što da nije bilo iskazano na takav način, odnosno da obrtnici i poduzetnici nisu platili takav ceh, Hrvatska elektroprivreda bi bila negdje oko 18 milijardi kuna u gubitku, što je otprilike bilo i procijenjeno od strane Mosta, što je više od godišnje razine prihoda Hrvatske elektroprivrede. Ovo sve što se radi, dakle, ne ide sigurno na ruku našim ljudima, našim umirovljenicima, jer recimo to što se nominalno i izda kao određena mjera, primjerice umirovljenicima, ih se onda pokrade kroz brojila koja više struko više naplaćuju s obzirom da su stara, nisu baš darena i ne iskazuju pravu razinu potrošnje naših ljudi. Prema tome, mi smo izrazito skeptični da će ova vlada izraditi bilo kakav program koji će pomoći našim ljudima, a sve ove makinacije koje su bile rađene tijekom prve polovice prošle godine će sada nam svima doći na naplatu, a naravno i vladi samoj, što se nadamo da će biti politički kažnjeno na sljedećim izborima.